Drage gledateljice i gledatelji, evo nas u još jednoj emisiji Čujte i počujte. Danas sam malo pjesnički raspoložen pa ću vam reći imam za vas jedan savjet, ostanite uz vas, tema je Marijanski zavjet. Bliži nam se četvrto zavjetno hodočašće Marijanski zavjet. Sa mnom u studiju su pokretač hodočašća i predsjednik Bratovštine Marijanski zavjet, gospodin Anđelko Đerek, umirovljeni časnik HV-a, te otac Tomislav Rukavina, svećenik kapelan Župe srce Isusovo u Palmotićevoj i duhovnik Skaca. On se brine za ovu duhovnu dimenziju hodočašća. Dobro nam došli na Laudato televiziju. Hvala nisi Marija. Evo, počet ćemo sa predsjednikom Bratovštine, s pokretačem moga hodočašća. Anđelko, što je bila motivacija za osnivanje Bratovštine 2015. godine i za pokretanje ovoga hodočašća? Trebao bi se vratiti dosta unazad, ali pokušat ću to skratiti na par rečenica. Znači, kako je došla naša draga domovina i odlaskom svojim u mirovinu, uvijek sam tražio nekakav put da osim blagostanja koje imamo u obitelji, da nađemo i neku duhovnu notu u kojoj bi uživali, a u biti da bi našli novo zajedništvo, jer sam se sjetio kako smo brzo molili da nas sačuva Gospa Blažena i Bog dragi na životu za vrijeme rata. I nakon završetka rata imali smo samo pomalo materijalizma, pomalo problema, ali nikako nismo se nalazili u toj duhovnoj noti koja nas je jednostavno udalila jedna od drugih. Onda sam krenuo na put Svetog Jakova gdje sam jednostavno pokušao osobno naći nekako razmatranje o sebi, prolistati sebe, svoja očekivanja. I onda sam u jednom trenutku shvatio da u biti ne trebamo mi ići na put Svetog Jakova da bi osjetili duhovnost. Možemo je naći u svojoj kući, u svojoj državi. A onda mi je proletila jedna najljepša slika Hrvatske gdje imamo Marijanska svetišta, gdje imamo tradicionalno hodočašće godinama, gdje vjernička jedna pokornost i ono poniznost kad se ide hodočastiti bilo kojem svecu, a pogotovo Blaženoj Djevici Marije, a imamo Marijanski svetišta, ali niko nije povezao jedno hodočašće. A usput što hodamo kroz Marijanska svetišta, da se sjetimo i Domovinskog rata gdje su ostali nam mnogi prijatelji naglo zaspali u toj borbi, nepripremljeni za vječni život, i usput da se pomolimo i za njihove duša i da spomenemo mlade ljude kako to izgleda u jednoj simbiozi veterana Domovinskog rata i mladih ljudi, kako bi to izgledala naša budućnost da bar neko preuzme tu priču. I kako su mladi reagirali na tu ideju? Mladi, mi smo, ja i pater Ike smo to, ja sam mu prvo ispričao svoje domove gdje je to njega oduševilo i krenuli smo u ostvarivanje Marijanskog zaveta 2015. godine. Ono što je mene osobno iznenadilo, da sam vidio da je to beskrajna snaga mladih. U biti je odjednom postalo da je 80-90% mladih i 10% naših veterana, što mi je bilo jako drago. I evo, danas što više mladih i dolaze i naši veterani i branitelji u toj inicijativi se baš udružili da napravimo jedan od najljepših projekata. Evo i četvrte godinu za redom krećemo kroz Hrvatsku moliti, osvješćivati mlade ljude šta je to Domovinski rat, o kojem nažalost ne možemo nigdje, ni u knjigama, ni nigdje, ni u našim nekakvim predavanjima čuti o Domovinskom ratu. Na tom putu osobno svjedoče ljudi koji su proživjeli Domovinski rat baš na tom mjestu. To mladi prihvaćaju beskrajno, nekad sa suzama, nekad sa oduševljenjem, ali uglavnom nakon toga pitaju nas dodatna pitanja koja nas najviše zanimaju, da to bude njihova memorija
jer oni su jedina sigurnost budućnosti. Ovo hodočašće, dakle, spaja puno korisnih stvari, ne samo, dakle, ni duhovno korisnih, nego evo ispada jedna škola svega onoga što se dogodilo, da se ne zaboravi. Pitaćemo i duhovnika, evo, koji je duhovni značaj hodočašća? Hrvati su hodočasnički narod, još ih i Dante spominje u Božanstvenoj komediji kao hodočasnike. Dakle, ovo je baš palo na dobro, evo, ovo sjeme je palo na dobro tlo, hrvatsko tlo koje je odavno odano Mariji i koje voli hodočašća. Duhovnost. Pogledajte svijet. Pogledajte koliko inicijativa postoji u svijetu, ideja. I pogledajte one koje se oslanjaju na Boga i na duhovnost i one koje ne. Uočit ćete ogromnu razliku. Ima jedna stvar koja je jako važna. Čovjek bez duhovnosti je čovjek prošlosti. Dakle, on živi za sjećanje na nekakav prolazni užitak koji nastoji ostvariti. I to naziva dobrim životom. Takav čovjek nema ustrajnost, nema ideju, on ne može voljeti. I tu nastaje drugi problem. On ne da biti voljen. Zato je duhovnost kičma svakoga života. Odbacivanje duhovnosti, to znači odbacivanjem odnosa u pravome smislu riječi. Čovjek je stvoren za odnos. Kraljevstvo nebesko, raj, kako god to ko nazivao, je upravo odnos. Ništa drugo. Gledanjem Boga licem u lice. Najvažnija stvar u ljudskom životu je odnos. Zato je duhovnost srž svake stvari. Ajmo to sad staviti u, dakle, priču o Marijanskom zavjetu. Imamo dvije zanimljive stvari. Imamo žrtvu ljudi koja se dogodila, koja je nametnuta, nije birana. Pa čak već 90. je to počelo i završila je negdje 96. na ovim našim područjima. Nije bilo. Mnogi nisu mogli birati. Dakle, on je u svojoj naravi morao staviti svoje srce i život na stol. Je li on razumio ili nije, to je nešto drugo. To je došlo na stol. E sada, duhovnost je nešto što je živo. Kada to ne bi bilo istina, svaka generacija bi morala imati svoje sveto pismo. Jedno je dovoljno. Zašto? Zato što je to nešto što je živo, jer je Bog prisutan. I zato je moguće da jedna generacija prenese bitno na drugu. I ono što se meni jako sviđa u Marijanskom zavjetu je da mladi ljudi vide ljude koji su se borili. I da im kažu, gledajte, na ovom mjestu, jer na Marijanu, dakle na tom hodočašću, imaju mjesta na kojima se nešto dogodilo. Što je važno za te ljude koji su tamo bili. Kao što je gospodin Đerek rekao, na nekim mjestima on nastoje dovesti čovjeka koji je bio na tom mjestu doslovno kada se to dogodilo i to je najautentičnija priča. I oni sudjeluju u događaju. I on im, dakle, prenese duh toga što se dogodilo. I to je jedini način da mladi čovjek sudjeluje u ljubavi koja se tu dogodila. Bez obzira što je ona neugodna. Ona je bila vrlo neugodna. Ali on može na tome sudjelovati. A zašto je to važno? Zato kad on dođe u situaciju koja ne mora biti takva, nego slične naravi, tek tada može reagirati na pravi način. Jer čovjek kao biće mora primiti da bi mogao dati. Pretpostavljam da je pozitivna komponenta ovoga hodočašća i to što, evo, danas su se hodočašća pretvorila u vozočašća. Dakle, dođe se s autom odmah do mjesta, jel, gdje se časti Gospa i naravno i to je pozitivno i hvale vrijedno, ali ima sigurno nešto posebno u tome zajednički hodati upravo u odnosu, naravno odnos prema Bogu, ali odnos, evo, i ovaj zajednički odnos među ljudima. Pretpostavljam da je i to jedna, evo, pozitivna točka, jedan dodatna pozitivna točka. To je vrlo važna stvar, zato što su te primarne stvari čovjeka kao hodanje, sjedenje, jelo, nekakvo druženje,
nekakva aktivnost, nešto što ljude najviše približava jednim drugima. Pogotovo u situacijama u kojima svi rade jednu stvar ili sličnu ili istu stvar. Zato što to spriječava na razini psihe različitosti. Jer svi smo u istome. Nestaju razlike. Tu se umanjuju kompleksi. Tu se umanjuju nekakve predrasude, arogancija. Jer svi smo u istome. To jako doprinosi da psiha nije opterećena sobom, nego se okrećeš čovjeku koji je u istome kao ti. I tu se događaju fantastične stvari. Otvaraju se ljudi i stavljaju na stol svoje živote na način da se sami čude. Kada se to dogodi, kako kaže Krist, gdje su dvojica ili trojica sabrani u moje ime, i ja sam tamo. Vjerujem da i gospodin Đerek ima to iskustvo. I ne samo to, jedno duboko duhovno iskustvo, nego evo, hodamo zajedno našom predivnom Hrvatskom, upoznajemo naše ljepote. Često se to nekako uzima zdravo za gotovo, ni ne znamo što sve lijepo imamo. Pa evo malo konkretnije, dakle, kuda se sve to hoda, kakva je ruta, kolika je ruta? Prije toga da kažem, baš mi je super uvod, radi se o tome da dosta ljudi, znači većina ljudi, da kažem, baš većina, kad prohodaju Hrvatskom 5, 6, 7 dana, krajem koji nisu hodali, i onda kažu, baš je naša zemlja lijepa. Iznenade se sami koliko smo mi prelijepa država. A inače, put je jako dug, traje 1700 km glavna ruta, znači točnije 1680 km. Znači, kreće se od Osijeka, pokušavamo obuhvatiti što više Marijanskih svetišta, od Osijeka preko Aljmaša, Vukovara, kao jedne naše svetosti iz Domovinskog rata, Vinkovaca, Slavonskog Đakova, Slavonskog Broda, krećemo prema Varaždinu, od Varaždina preko Marije Bistrice, preko Zagreba do Trsata u Rijeci. I onda se od Trsata vraćamo prema Dubrovniku da obiđemo sve što stignemo, što je po nama u tom putu jako važno. I em povijesno, em duhovno, tako da imamo jednu najljepšu razglednicu Hrvatske. Pa gdje god neko dođe, pridruži nam se, uvijek se ima s čime iznenaditi. I ono što je jako važno, imamo priključne rute, znači imamo priključne ruta, 312 km je Pakrac-Lipik preko Banovine, znači Siska, Petrnje do Udbine. A druga, znači najnovija, ove godine nam kreće međunarodna ruta iz Monte Criso, Italija, Trst do Trsata preko Slovenije i iz Pule do Trsata. Tako da sad već imamo pokriveno pa negdje 2200 km. Dakle, ruta se šire. Tako je. Evo, svi prihvaćaju to nekako. Međunarodno prihvaćaju jer shvaćaju tu ideju povezivanja Marijanskih svetišta. Jer možda su i pravu, nisam ni ja o tome razmišljao. Izgleda da je jedna jedina stvar koja nas može povezati vjera. To su primijetili Mađari, Hrvati u Srbiji, odnosno u Subotici, Hrvati u Marijanskom svetištu Gospe Škarpijela u Crnoj Gori, Hrvati u Hercegovini i Bosni gdje već prolazimo i glavna ruta, tako da je nama samo nova iznenađenja, lijepa i ugodna. Pretpostavljam da sudionici mogu sudjelovati samo u određenim etapama, ali ima li netko da odradi cijelu rutu ili većinu? Pa na sreću imamo već par ljudi koji spreši cijelu rutu, znači u te tri godine, ali imamo jednog čovjeka koji je prešao prošle godine cijelu rutu, glavnu u komadu. Znači, on je od početka, od Osijeka došao 1700 km do Dubrovnika i s tim biskup je baš Uzenić držao misu i je osobno pohvalio takvu jednu gestu. Nevjerojatno, baš dobro. A kako napreduje? Ispričavam se, ali ne bih preporučio to nikome. Znači, Marijanski zavjet je životno putovanje.
gdje mi želimo da za života, ko zaželi da prođe jedan dan, dva dana, tri dana, pet dana Marijanskog zaveta, nek nastave njegova djeca, njegovi unuci, hodočasnička putovnica, nadam se, neće izblijediti mjesta za pečate, ima tako da... Dakle, postoji hodočasnička iskaznica. Tako je, ima hodočasnička putovnica, mi je zovemo i ona od kad se krene, svaki hodočasnik koji dođe, zabilježi se njegovo prisustvo, njegovi podaci, dobije hodočasničku putovnicu i zovemo je zavetna hodočasnička putovnica, gdje nije to osobno namijenjena njemu da pređe u komadu. Ako može, neka pređe u par godina, ali zovemo je obiteljska životna putovnica da mogu nastaviti njegova djeca, unuci. Kad smo već kod rute, samo da pitam kako napreduje ovaj inicijativa za označavanjem cijele rute? To je opće veselje. Evo, obilježili smo, nažalost, ili nismo mogli od nekih gradova dobiti suglasnost za obilježavanje, ali obilježili smo hodočasničku rutu do Slavonskog Broda, što se može vidjeti na našim web stranicama. I evo, pozivamo gledatelje da vide. I pozivamo gledatelje, znači www.marijanskizavet.hr. Mogu pogledati kako to izgleda uživo označavanjem Marijanskog zaveta tog cijelog puta. Nadamo se da će do godine biti obilježeno još nekakvih par sto kilometara, ali ovisimo o financijskim sredstvima gdje pišemo evropske projekte da bi dobili ta sredstva. Da pitamo samo molitveni dio hodočašća, kako to izgleda konkretno evo kad se krene? Evo ovako, tu je data zapravo jedna velika odgovornost, a iz druge strane sloboda duhovniku. Jedna od važnih stvari, dakle, koji su organizatori i oni ljudi koji su, dakle, evo, gospodin Đerek i ekipa osmislili, ne žele da nijedan dio puta bude bez duhovne potpore. I daje se duhovniku, osmisli rutu koju ćeš hodati. Ili rute, ako je isti duhovnik, nekoliko dana prisutan. Dakle, to se daje duhovniku. Naravno da to uključuje svetu misu tokom dana, već na mjestu koje je moguće, ispovijed, razgovore, već tko što treba. I naravno, neizostavna je krunica. Kako bi to bilo Marijansko hodočašće bez svete krunice? To je nezamislivo. Tako je, da. Mladenka bez haljine, ne znam. to je jako važna stvar. Što je zanimljiva stvar kod krunice? Često puta znamo čuti kako je krunica, da je to Kristov i Gospin život u tim otajstvima opisan i dat na razmišljanje. Kaže sveti Ignacije Lojolski, kad ubereš neki duhovni plod, primijeni na sebe. Krist je živio ljudski život, Gospa je živjela ljudski život. Razmišljaj, kad razmišljaš o Kristu, što to znači za mene? Kako je moguće da je čovjek koji je imao petero djece, na primjer, Marijansko hodočašće dođe do jednog mjesta gdje je netko poginuo, ostavio je petero djece i otišao u rat. Što je to bilo u tom čovjeku? Nije bio lud, nije bio pokvaren, nije imao nekakve, ne znam, sebične interese. Što je tog čovjeka dovelo tu? Je li moguće da je to nešto bez veze? Ja vjerujem da samo zlo srce to može vjerovati. A što je odvažno? Dakle, pardon, zašto je važna ta odvažnost? Rekao sam na početku, bez duhovnosti čovjek živi nekakav iluzorni život koji pokušava zamišljati, koji je vezan za nekakvu prošlost emocionalne ugode koju pokušava ostvariti. To ne mogu biti razlog za takvu stvar, ali tu nema radosti. E to je, na primjer, trenutak u kojem se čovjek susreće, mladi čovjek, student koji dođe hodati Marijanski zavet, susretne se sa čovjekom ili sjećanjem na njega koji je, na primjer, učinio takvu stvar. Ja vjerujem da tu nitko ne može ostati ravnodušan. Ili ćeš
reći ovo nije za mene ili ćeš se pokloniti, e to želim. To je ono što mijenja čovjeka. Dakle, hodočašće nije smisao da mi hodamo, nešto razgovaramo, izmolimo krunicu. Smisao je mijenjanje mentaliteta. Što to znači mijenjanje mentaliteta? Ne bojim te se živote. Ovo je izvrsna poruka. Propašću 100 puta, a na kraju ću uspjeti. Dakle, jedna izvrsna prilika da se razmisli o svom životu, da se uzme u razmatranje sve ono što sam donio, ali sve ono što susretnem na tom hodočašću i da to nekako utječe na moj život, da me možda i promijeni, da dopustim Bogu da me promijeni u susretu sa svime time. Nevjerojatno. I da se to ostvari u svakodnevnom životu. Svakodnevnom životu. Duhovnost koja nema veze sa stvarnošću, to je šizofrenija. I za kraj, evo, gospodine Đerek, konkretno, otkada do kada traje Marijanski zavjet, to hodočašće, tko se može prijaviti, kada, kako? Marijanski zavjet kreće 9.6. iz Konkatedrale u Osijeku. Znači, u 9 sati je ujutro misa. Organiziramo prevoz iz Zagreba jer imamo dosta zainteresirani iz Zagreba i to nam je uvijek problem. Onda smo organizirali čak prevoz za ljude iz Zagreba koji žele na taj prvi dan krenuti. Krećemo subotom, što je novina. Jer imali smo prigovora prošle godine, znači krećemo nedjeljom, onda niko ne dođe do Vukovara. Ljudi se moraju vratiti raditi. Evo, sad imaju vremena, subota i nedjelja, da dođu do našeg dragog Vukovara. Jedna ruta priključna, 8.6. kreće iz Šumanovaca, Marijanskog svetišta Gunja, prema Vukovaru. Tu je isto dosta zainteresirani, ali tu nemamo organiziran prevoz iz Zagreba. Znači, 8.6. iz Gunje se kreće iz Šumanovaca prema Vukovaru, gdje se spaja s glavnom rutom. U Dubrovnik dolazimo 22.8. Nadamo se da ćemo koji svake godine završiti u katedrali na Stradunu, a i obići naš dragi Srđ, gdje ćemo uvijek se prisjetiti Domovinskog rata i žrtve za Hrvatsku. Hvala lijepo. Evo, ja vam na kraju želim samo reći sretno i neka vas Blažena Djevica Marija, kraljica Hrvata, prati na vašem putu, da bude, evo, zaista jedno, još jedno novo duhovno iskustvo. Ide se iznova, uvijek iznova. Netko ide po nekoliko puta, ali vjerujem da je to uvijek neko novo iskustvo duhovno, evo, i da dosta se mladih uključi koji će uz branitelje doći od Osijeka sve do Dubrovnika. Još jednom hvala na gostovanju na Lavdatu. Bogu hvala. Hvala i vama. Dragi gledatelji, četvrto zavjetno hodočašće, Marijanski zavjet nam se bliži. Čuli smo 9. lipnja, kreće se iz Osijeka. Priključite se, otiđite na mrežne stranice Marijanskog zavjeta, pogledajte malo rutu i sve one informacije koje možda nismo uspjeli ovdje ni reći. Ima i dokumentarac koji je napravljen, možete i njega naći na internetu, na mrežnim stranicama. Ne morate ići u Španjolsku na put Svetog Jakova. Imamo Hrvatsku, imamo Hrvatska Marijanska svetišta, imamo zavjetno hodočašće Marijanski zavjet koji ujedinjuje sva ta svetišta. I ne samo to, nego evo, kroz cijeli taj put poziva nas da razmišljamo o ljubavi prema domovini, da razmišljamo o našoj duhovnosti, o zajedništvu. I sve to prati naša draga gospa, kraljica Hrvata. Nemojte propustiti, evo, ako ne ove godine, možda neke od sljedećih godina. Ako već ne možete ići, pozivam sve da na bilo koji način podupru ovaj projekt, bilo molitvom, bilo nekom donacijom. Sve informacije imate na mrežnim stranicama. Do neke sljedeće prigode i emisije Čujte i počujte. Lijep pozdrav!